Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednog gosta dana. Ovog jutra u studiju Trend Radija imamo ravnatelja Zavičajnog muzeja u Ozu i to gospodina Stjepana Bezjeka. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama. Mi smo se danas okupili da predstavimo sjajan prosinac u Ozlju, pa možemo li čuti na samome početku ove današnje emisije s čime se počinje s tom manifestacijom upravo u Ozlju? Prosinac u Ozlju počinje 9. dakle ovu subotu sa izložbom Exister. To je izložba koja je zapravo već dugogodišnja u našem Zavičajnom muzeju u Ozlju, upravo u prosincu. A radi se o izložbi ozijskih likovnih amatera koje zapravo pokušavamo promovirati, upoznati ih sa javnošću i na neki način dati im poticaj za daljnje stvaranje. Ako se ne varam, vrlo često imate izložbe upravo likovnih amatera u Ozlju. Dosta ste po tome i poznati. Pa dosta često, da. Znači godišnje imamo barem jednu likovnih amatera, dakle u prosincu, naših domaćih ozaljskih, a često ugošćujemo i amatere van Ozlja. Evo sad izložba prije ove je bila likovne udruge Anđeliko iz Zagreba, to je isto bila jedna velika izložba likovnih amatera, njih je bilo 25 i bilo je 101 rad njihov je bio izložen. Lijepo. Ako se vratim na ozaljske amatere, onda se čini kako Ozlju doista njeguje tradiciju i ima talentiranih ljudi i dan danas. Pa ima, da, to je jedna tradicija koja se veže većinom u Slavu Raškoj. Oni su zbog Slave Raškoj većinom svi stvaraju. Slava Raška je nekakva njihova vječna inspiracija i na to smo ponosni i evo pokušavamo ih gurati prema naprijed u svakoj mogućoj situaciji. Ok, 9. prosinca ili ti sutra, u koliko sati je otvorenje izložbe? Otvorenje izložbe je u 18 sati. Većina naših događanja upravo počinje u 18 sati u muzeju. Tako da, evo, pozivamo sve koji su zainteresirani da dođu pogledati izložbu i da se s nama lijepo podruže. Ulaz je besplatan? Ulaz je za galerijske izložbe besplatan, pogotovo ovu za ozaljskih likovnih amatera. Dakle, svako ko hoće može pogledati izložbu ili sutra ili tijekom njenog trajanja do 9. veljače je ona otvorena za sve. S obzirom da ste ravnatelj muzeja, onda sigurno možete procijeniti kome je ova izložba namijenjena. Nekoj dobi, možda generacijski? Generacijski je to teško zapravo reći kome je namijenjena. Ja bih rekao da je namijenjena od školske djece do starijih i odraslih i takav nam je raspon i samih amatera koji izlažu, onda ima za svakoga praktički ponešto, ima i nešto, nekih stvari koji su vezani uz film, uz književnost, uz naivu, ko to voli, tako da kad je tako velik broj ljudi, uvijek su i radovi vrlo zanimljivi i raznoliki i šareni. Uh-huh. Prosinac u Ozlju, je li to prvi put da je pod tim nazivom ova manifestacija povodom blagdana koji nam dolaze, ili je to nekakva tradicija koja se njeguje već zadnjih par godina? Pod ovim nazivom je to ovako da se radi prosinac u Ozlju prvi puta, inače uvijek je bilo par događaja vezanih uz same božićne blagdane, božićni sajam koji je praktički svake godine bio nekakve štandovi, ali sada smo zapravo kroz cijeli mjesec pokušali uključiti što više ljudi i zapravo aktivno ih uključiti da sudjeluju, znači kroz radionice, kroz nekakva događanja gdje oni mogu biti prisutni, a sve to skupa, dakle, organizira grad Ozalj, turistička zajednica grada Ozlja i Kut Katarina Zrinski. Prosinac u Ozlju starta kada? Dakle, sa ovom izložbom 9. Tako, prosinac u Ozlju starta 9. a završava praktički 21.12. u četvrtak božićnom priredbom u dječjem vrtiću Zvončić, dakle, gdje opet dođe specifično puno roditelja, djece i onda se zapravo to je nekakva kulminacija događanja. Što se tiče samih radionica, kako su one koncipirane? Čini mi se da se radi o radionicama za izradu ukrasa. Tako, to su radionice koje će biti, dakle, od ponedjeljka do četvrtka, od 11. do 14. One će se održavati u Humički, odnosno našoj turističkoj zajednici, kako ili Gljivi, ima puno naziva taj prostor. I tamo će se zapravo raditi ukrasi za bor, izaživat će se bor, rade se ukrasi od raznih materijala, papira, stiropora,
nešto što je prilagođeno za djecu, jer smo ciljali upravo na djecu i mlađu populaciju da, da prisustuju tome. Materijal će dobiti tamo. Materijal i prostor to osigurava grad Ozalj. Koliko djece očekujete? Pa, s obzirom da to nije tako velik prostor, bilo bi bolje nešto manje dođe. Ne, nego jednostavno s obzirom da znamo da je to dosta ovako frekventan taj termin od 5 do 6 kako smo planirali, pretpostavljamo da će jednostavno ljudi kroz vrijeme cirkulirati, da neće sad doći ono gomela odjednom pa da će tamo nešto raditi, nego da bude jedan protok ljudi kroz taj prostor i da se tamo druže, da tamo rade. To je prostor otprilike za 20 ljudi može doći, pa ako se izrotira kroz 100, to je već lijepa brojka djece. Koliko ukrsa je potrebno za okit bor? Zavisi koliko je bor velik. Naš bor u centru je jako velik, tako da koliko god naprave bit će potrebno. Idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana. Stjepan Bezjak, ravnatelj Zavičajnog muzeja u Ozlju. Danas nam pravi društvo kroz ovih pola sata u studiju Trend Radija. Razgovaramo o prosincu u Ozlju koji starta već sutra i to do 18 sati sa otvorenjem sjajne izložbe. No međutim, evo u ovoj pauzi, gledajući raspored prosinca u Ozlju, što je božićna pričaonica? Božićna pričaonica, pričaonice imamo inače svaki petak u gradskoj čitaonici i knjižnici Ivana Belostenca u Ozlju, to ravnatelj Bogdan Bošnjak izuzetno dobro radi, a dodatno ćemo zapravo sve to skupa pojačati za vrijeme prosinca u Ozlju sa pričaonicama posebno namijenjenima djeci, vezanima, znači tematski uz Božić, a recimo u petak 15. će još uz to biti i čitanje poezije Ana Marije Petrušić, dakle to je jedan onako bonus, ko voli poeziju, također u Mički ćemo čuti lijepe stihove Ana Marije. Ali zato u nedjelju već 10. imate i otvorenje još jedne izložbe. Tako je, ta izložba praktički u organizaciji KUD-a Katarina Zrinski, jedna njihova članica, gospođa Irena Cindrić, ona priprema izložbu Živimo Božić i otvorenje izložbe je u 17 sati, a prije toga će biti jedna radionica izrade ukrasa za bor. Znači to je jedan bor praktički izrezan od panel ploče koji će biti onako umjetnički, slikarski onda ukrašeno, slikano, ajmo to tako reći. Nastupit ću vam i kut ključ, pa kada je taj nastup? Kut ključ iz trga će imati svoj nastup 14. dakle u četvrtak. Oni će zapravo tamo taj dan zabavljati publiku, dakle u samom centru Ozlje, ispred Humičke. A lokalni OPG-ovi čini se kako su lijepo uključeni u prosinac u Ozlju. Kako ste došli na tu ideju i koliko je zapravo važno? I možda ljudima koji nisu građani Ozlja, upravo degustacija lokalnih OPG-ova? Što se tiče uključivanja, to nam je izuzetno važno, jer na taj način ih u principu promoviramo, a oni promoviraju svojim proizvodima i sami sebe. I kad god imamo prilike i kad god su manifestacije bile u Ozlju i da nas neko zove van, mi njih zovemo da sudjeluju i da se uključe, bilo da se radi o vinarima i nekakvim OPG-ima koji imaju svoje proizvode, dakle na primjer OPG kovač od buča, oraha ili nečeg sličnog, tako će i ovaj put oni biti uključeni i uključili smo dakle u samom centru grada ugostitelje koji će imati nekakve posebne ponude u to vrijeme. Neki kafići će imati happy hour od 5 do 6 sati, dakle popodne, gdje će biti kuhano vino, drugi će promovirati svoje kolače nekakve posebne, pa će biti degustacija, dakle besplatna tih kolača da se može i to vidjeti. To nam je
to nam je izuzetno važno da oni sudjeluju. Znači, za vrijeme dok su klinci na radionici, roditelji su na kuhanom vinu i kolačima. To tako je, za svakoga po nešto. Dobro, primate ljude iz Karlovca, jel? Naravno, iz Karlovca, Zagreba, Rijeke, otkud god dođu, svi su dobro došli. Dobro, u ponedjeljak 18.12. od 9 sati ujutro starta Božićni sajam. O kakvom sajmu je riječ? To je jedan Božićni sajam, dakle, kojeg organizira uz pomoć osnovne škole Slava Raškaj. Opet je bazična publika, su u principu djeca i same škole, to je naša centralna škola i praktički se većina djece okupaju na tom Božićnom sajmu, na kojem su zapravo tipični Božićni sajam, veseo sa glazbom, sa nekakvim njihovim opet proizvodima koje ta djeca iz škole rade, koji se prodaju u nekakve svrhe, bilo dobrotvorne ili nekakve u smislu nekakvih donacija, i tu se uvijek svi dobro zabavimo. Neki put dođe djed Mraz i to, ili gospođa Mraz, tako da sve bude veselo i šareno. Neki put dođe, svrati do Ozlja. Svrati do Ozlja, onako usput tijekom priprema za Božić. Jel vam javio će doći ove godine? Pošalje pismo preporučenom poštom u grad, a sad ne znam je li gospodin Toni ili neko drugi pročitao, to moramo konzultirati. Dobro. Gdje se održava Božićni sajam? Božićni sajam se održava uvijek na Trgu braće Radić, dakle ispred Konzuma. Uh-huh. Koliko reklama ste mi dali u ovoj emisiji? Dobro. I sve završava ranije spomenutom Božićnom priredbom koju radi dječji vrtić Zvončić. Što se tiče same Božićne priredbe, ona je namijenjena djeci i roditeljima. Jel? Tako je, ona je za djecu i roditelje. Djeca su izvođači, a roditelji su jedna publika. Uh-huh. Koliko otprilike to traje? Pa te priredbe traju onako otprilike pola sata. Uh-huh. Kako to da nije Ozilj organizirao advent kao takav u svom gradu? Adventa, smatrali smo da adventa ima jako puno posuda, znači svaki grad ima nekakav advent, ne znam, u Karlovcu, u Zagrebu, svugdje negdje nekakav advent, i taj advent je onako za sve, pa ko dođe i tako dalje. Mi smo htjeli ići na varijantu da bude puno više izravno uključivanja u sam taj advent, da bude prilagođen djeci i mladima, i htjeli smo na neki način izbjeći taj cijeli nazivnik advent, tako da smo to nazvali prosinac u Ozlju, a i osim toga imamo i tradiciju da po mjesecima dajemo nekakve manifestacije, na primjer ožujak je mjesec Slave Raškaj, tako da to pokušavamo, ajmo reći, brendirati takav način rada. Uh-huh. Znači totalno kontra ili uvijek kontra, kako bi TBF rekao. Da, slično. Završava sve 14. To je taman prije otvorenja, odnosno jedan dio završava 14. ovaj dio sa radionicama, taman prije početka adventa u Karlovcu, ili se varam, mislim, krivo bi nešto pročitala. Da vi gledate, mrštite mi se nešto. To je tako slučajno ispalo. Nismo planirali uopće nismo gledali raspored, iskreno da kažemo, Karlovca ili nekog drugog. Jednostavno smo prilagodili raspored onako kako je nama najbolje odgovara, odnosno sudionicima samih događanja. Spomenuli ste djecu i mlade, da najviše sadržaja imate upravo, odnosno da ste se bezicirali i radili tu manifestaciju upravo zbog njih. Pa kada bi trebali odvojiti djecu i mlade, što bi bilo točno specificirano za djecu, a što za mlade u ovom trenutku, sad za sve one koji nas slušaju? Za djecu bi svakako bilo specificirane ove radionice koje će se održavati u Humički, ova priredba u dječjem vrtiću Zvončić, dok bi recimo ovaj Božićni sajam, ova izložba u nedjelju, ona bi bila recimo za mlade, tako da ima za svakoga po nešto. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio 106.9 i 102.1 MHz.
I evo nas u trećem dijelu gosta dana, Stjepan Bezjak, ravnatelj Zavičajnog muzeja u Ozlju, pravi nam društvo u studiju Tren Radija. Razgovaramo o prosincu u Ozlju, pa svi vi koji imate, ne znam, slobodan vikend, nekog slobodnog vremena, možete već ovog vikenda oteći u Ozlju, jer sve starta i prosinac u Ozlju starta upravo sa sutrašnjom izložbom koja će vam se otvoriti u 18 sati, a održat će se naravno u Zavičajnog muzeju u Ozlju. Gdje se ljudi mogu se informirati osim putem radija i televizije, naći nekakav raspored svega toga? Raspored je praktički na svim stranicama grada Ozlja, dakle na službenoj stranici grada Ozlja, na stranici turističke zajednice Ozalj, na Facebook profilima kojih ima, mislim, nekoliko u gradu Ozlju, Twitter profilu, dakle na svim mogućim tim internet medijima. Program je poslan praktički svim medijima, dakle kao jedna objava za pres, tako da vjerujemo da će nas i evo lokalni mediji, kao što nas svi pratite, da će nas i ostali podržati na neki način i promovirati. Ulaz je na sve programe besplatan, što je vrlo bitno za napomenuti. Degustacije će biti, to ste čuli, nećemo reklamirati nažalost, jer ne možemo zbog Fonda elektroničkih medija u ovoj emisiji. Dakle, ugostiteljsku ponudu koja će biti u ponudi, znači koje su to lokacije, ali čuli ste sada, možete se informirati upravo na Facebook profilima, čini mi se to kao nešto najjednostavnije, jednako kao i na www.ozelj.hr. S obzirom da vam je godina na izmaku, što se planira u Zavičajnom muzeju za 2018? Sigurno imate neki plan i program? Imamo, da, plan i program, dakle, prvo sada nakon, ajmo reći, Božića i ovih blagdana, prvo što dolazi je naravno Noć muzeja. Nakon toga ćemo imati jednu vrlo značajnu izložbu, dakle kipara Vanje Radauša i Stjepana Divkovića. To će biti jedna izuzetno vrijedna i lijepa izložba medalja i manjih tih kiparskih radova. Nastavljamo onda od proljeća sa projektom dvorskih balova koje evo provodimo već treću godinu za redom, što se pokazalo izuzetno dobro i posjećeno, osobito od strane ljudi izvana, dakle iz Zagreba i Rijeke, kojima je to bilo strašno interesantno zbog ambijenta starog grada gdje to održavamo. Imat ćemo izložbu Čipke također, kao i što postaje već isto tako na neki način tradicija zbog naše ozaljske trške jalbe, i imat ćemo naravno još nekoliko izložba pojedinačnih autora tamo tijekom ljeta. Što se tiče samog prosinca u Ozlju, jel očekujete snijeg, jel bi to bilo lijepo onako? Pa snijeg, da, onako da je malo hladnije, ne znam, -7 i da je snijeg, to je meni recimo onako najljepše, idilično. Ne volim baš onako da je sve bljuzga, kako kažu, to mi nije baš onda interesantno. Zadnjih nekoliko godina uglavnom imamo sve suho ili kiša pada i blato, pa ja osobno nemam dojam da dolazi Božić ili da jest Badnjak ili Božić, ali ko zna, kažu da već sutra nas očekuju prve pahulje, pa to je idealno vrijeme s obzirom da vama prosinac u Ozlju počinje već sutra. Da, onda je to idealno. Izložbom. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Gospodine Bezjak, što biste poželjeli svojim suradnicima kao ravnatelj muzeja pod Bor? Možda neke kreativnosti, volje, želje za radom? Pa prije svega zdravlje. To je čovjeku najvažnije, jer bez zdravlja ne može ništa, a onda neka budu naravno kreativni. To želim svim umjetnicima, slikarima, amaterima da rade i da nastave raditi kao što do sada to radi. Vi kao ravnatelj imate možda neku neostvarenu želju što se tiče muzeja, nešto što biste baš htjeli onako kao jedan postav, tko zna, možda i u 2018. Pa volio bi da se muzejska djelatnost širi, i da možda koga i zaposlimo da nam bude lakše raditi, s obzirom da imamo i etnopark s kojim upravljamo, a njega planiramo intenzivno širiti i razvijati, pa evo to neka bude za podbor. Sjećate se onog djeda Božićnjaka o kojem smo malo prije pričali?
koji je možda poslao pismo i možda dođe na prosinac u Ozlju. Ja sam sigurno da je on ovo sada čuo, tako da vjerujem da će se nešto i po tom pitanju dogoditi. A gospodine Beze, hvala vam lijepo što ste bili jutrošnji gost dana. Hvala vama na pozivu.